Poštovani gledatelji, pratite Dnevnik federalne televizije. Pogledajmo vijesti dana. Monstruozno ubojstvo u Bosanskoj Krupi. Sin isjekao majku na komade i zakopao je na više lokacija. Papa Franjo pozvao pripadnike sicilijanske mafije da napuste svijet nasilja i kriminala. Za prvih 6 mjeseci porast izvoza naše zemlje u Europsku uniju iznosi više od 13%. Brutalno ubojstvo u zaseoku Velići između Bosanske Krupe i Bužima. Sabahudin Velić osumnjičen je za ubojstvo 60-godišnje majke, a kako federalna televizija doznaje, 33-godišnjak je imao psihičkih problema. Nakon što je ubio majku, nezvanično saznajemo, Sabahudin Velić je isjekao njeno tijelo. Večeras je priveden u tužilaštvo Unsko-sanskog kantona, po čijem naređenju je vršena pretraga terena, kojoj je prisustvovao i Sabahudin. Jučer u popodnevnim satima policijskoj stanici Bosanska Krupa obratio se V.I. koji je prijavio da je u telefonskom razgovoru sa svojim bratom V.S. rođen 1985. godine izjavio mu da je njihovu majku ubio hladnim oružjem sjekirom. Komšije i danas okupljeni oko porodične kuće Velića nisu željeli govoriti o događaju. Nezvanično Sabahudin je bratu rekao jučer da je ubio majku, a zatim otišao u Sarajevo gdje ga je policija i privela. U jutarnjim satima priveden je u policijsku stanicu Bosanska Krupa, gdje su istražitelji obavili razgovor sa istim i koji im je potvrdio da je u nepoznatom u proteklih par dana ubio njihovu majku i zakopao je na nepoznatoj lokaciji. Iz izvora bliskih istrazi saznajemo da je veći dio tijela nesretnice pronađen u dvorištu, a da je Sabahudin majku nakon ubistva pokopao, a zatim je sutradan iskopao i iskasapio. Kosti je potom opet zakopao, a tkivo je bacio kraj potoka u neposrednoj blizini porodične kuće. Obdukcija će biti obavljena sutra, a prema prvim procjenama ubistvo se desilo prije 5 do 7 dana. Jedna osoba je preminula, a druga je zadobila teške tjelesne ozljede u sukobu dvije navijačke grupe u Bijeljini, koji se dogodio noćas 15 minuta nakon ponoći. Istraga o slučaju u tijeku. Službenici policijske uprave Bijeljina su pod nadzorom okružnog javnog tužilaštva identificirali i uhitili 19 osoba koje su sudjelovale u tuči sa smrtnim posljedicama, u kojoj je 30-godišnji AP preminuo, a osoba BK zadobila teške tjelesne ozljede. Mi smo primili noća u ranim jutarnjim časovima, znači dva povrijeđena lica. Jedno lice je odmah zbog teških povreda transportovano za Beograd, u tog transporta je preminulo, a drugo lice je kod nas na odjeljenju stabilnog trenutno opšteg stanja. Na području Zenice zapljenjeno je oko 20 kg različitih opojnih droga, te su uhićene 3 osobe. Akciju su proveli pripadnici SIPE uz nalog državnog tužiteljstva i pomoć obavještajno-sigurnosne agencije BiH. Uhićene osobe će biti predane postupajućem tužitelju koji će nakon ispitivanja donijeti odluku o daljim aktivnostima u predmetu. Tajfun Mangkhut, koji se obrušio na Filipine, do sada je usmrtio više od 14 osoba, dok vlasti sumnjaju da bi taj broj mogao biti veći. U trenutku kada je pogodio Filipine, tajfun je sa sobom donio vjetrove i do 300 km na sat, da bi kasnije oslabio kretajući se prema jugu Kine i Vijetnamu. Kako je ranije objavljeno, ovaj tajfun je jači od uragana Florence, koji je pogodio istočnu obalu Sjedinjenih Država. Prava opasnost tek dolazi, upozoravaju meteorolozi. Meteorološka agencija Filipina priopćila je da je tajfun značajno oslabio, ali da je situacija i dalje opasna. Za sada više od 100.000 osoba nalazi se u privremenim skloništima. Prema iskazima svjedoka, olujni vjetrovi i jaka kiša čupali su tanke limene krovne ploče i doveli do nestanka struje. Prema našim prognozama eskalirat će najmanje u super tajfun prilikom dolaska do kopna. Osim toga, ovaj tajfun će imati veliki obim posljedica. Od subote do ponedjeljka, jugoistok i južna obala mogli bi biti ozbiljno pogođeni. Privremeni objekti, kuće koje su ljudi sami pravili, vanjski bilbordi i mali ribarski čamci na moru mogli bi biti oštećeni. Tajfun je pogodio priobalni grad Bagao u provinciji Cagayan na otoku Luzon. Poljoprivredno područje je sklono poplavama. Više od 5 milijuna osoba ugroženo je nevremenom koje je Združeni centar za upozorenja na tajfun sa sjedištem na Havajima označio kao super tajfun, koji donosi sa sobom snažne vjetrove.
Tajfun je pogodio priobalni grad Bagao u provinciji Cagayana na otoku Luzon, poljoprivredno područje sklono poplavama. Više od 5 milijuna osoba ugroženo je nevremenom, koje je Združeni centar za upozorenje na tajfun sa sjedištem na Havajima označio kao super tajfun koji donosi sa sobom snažne vjetrove. Istodobno, uragan Florence je usmrtio više od 7 osoba u Sjedinjenim državama, dok je snažan vjetar čupao stabla, a jaka kiša prouzročila poplave. Bez struje ostalo na stotine tisuća kućanstava u Sjevernoj i Južnoj Karolini. Američki predsjednik Donald Trump posjetit će početkom ili sredinom sljedećeg tjedna područja stradala u uraganu, priopćila je Bijela kuća. Papa Franjo pozvao je pripadnike sicilijanske mafije da napuste svijet nasilja i kriminala, te poručio da tome otoku trebaju muškarci i žene ljubavi, a ne časti, koristeći pritom termin koji mafijaši često koriste govoreći o sebi u smislu opravdanja svojih kaznenih djela. Papa je u Palermo došao odati počast ocu Giuseppeu Pinu Puglisiju, sicilijanskom svećeniku kojeg je prije 25 godina ubila mafija jer je htio spasiti mlade od droge u siromašnoj četvrti. Puglisi, nazvan prvim mučenikom Cosa Nostre, smaknut je po naredbi sicilijanske mafije hicem u vrat 15. rujna 1993. godine, na dan kada je navršio 56 godina. U to je vrijeme već 2 godine djelovao u predgrađu Palerma, gdje je svojim socijalnim radom nastojao izbaviti mlade iz okova droge, što se nije svidjelo mafijaškim kumovima. Papa Benedikt XVI. Proglasio ga je 2012. godine mučenikom ubijenim iz mržnje prema vjeri. Poručuje mafiji, promijenite se, braćo i sestre. Nemojte samo misliti na sebe i na novac. Muče vas mnogi problemi, oni imaju svoj naziv, društvena i kulturna nerazvijenost, iskorištavanje i nedostatak dostojanstvenog posla za mlade, migracije cijelih obitelji, zelenaštvo, alkoholizam, kockanje, raskidanje obiteljskih veza. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i Ured za veterinarstvo BiH službeno su od Europske komisije zatražili upućivanje misije za odobrenje izvoza crvenoga mesa iz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Inspektori Direkcije za zdravlje i hranu Europske komisije u prethodnome su razdoblju izvršili planirane kontrole i uvjerili se da su stvoreni najvažniji preduvjeti da se nakon dobijanja dozvole za izvoz u Europsku uniju proizvoda ribarstva, peradarstva, mlijeka, meda, voća i povrća Bosni i Hercegovini uskoro odobri i izvoz posljednje vrste mesa i proizvoda životinjskog porijekla. Ostalo je još da završimo takozvani nulti popis, što su posljednje aktivnosti pred dobijanje dozvole, priopćeno iz Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. U prvih 7 mjeseci ove godine naša zemlja bilježi porast vanjsko-trgovinske razmjene i doseže do 63% pokrivenosti uvoza i izvozom. Resorne institucije poručuju da je riječ o sada već stalnom trendu rasta. Ipak, nedovoljno zavidljivu promjenu životnog standarda. Ponovno, glavni problem – nestabilna politička situacija. Statistika je jasna, izvoz vuče BiH ekonomiju naprijed. Evo podataka, za prvih 6 mjeseci porast izvoza u zemlje Europske unije iznosi više od 13%. I dalje glavni partner ostaje Hrvatska. Ipak turbulentan je period i za nas. Samo u ovoj godini BiH institucije bavile su se problemom izvoza voća i povrća, mlijeka i mesa. Posljednji u nizu problemi sa Turskom i Rusijom. Odblokirali smo proces izvoza voća i povrća i mislim da ćemo imati odlične rezultate. Ne mogu da iz ove perspektive kažem koliko, ali zaista intenzivno se izvozi, posebno kruška, možda čak i više nego jabuka. Možda 2-3 godine Bosna i Hercegovina može da očekuje 70% pokrivenosti uvoza izvozom. Otežavajuća okolnost često je nestabilna politička situacija, kako unutar BiH, tako i među zemljama regiona. Politička stabilnost jeste jako važna i ona je preduslov da se fokusirate na ekonomske stvari, jer ponovno ponavljam, mi sa zemljama iz regije jesmo partneri, ali mi smo i konkurenti. Znači, u svim tim zemljama ekonomija je broj jedan, odnosno na vrhu je prioriteta. U nedavno predstavljenom izvještaju koji se bavi rezultatima u ovoj oblasti navodi se da efekti sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju na BiH ekonomiju još nisu poznati, a u okviru CFTE 2006 mnogo je neiskorištenih mogućnosti. BiH ekonomiju pritišće nizak status u procesu EU integracija, ali i trgovinski deficit koji vučemo godinama. Na čemu se najviše to vidi je ulazak kapitala u Bosnu i Hercegovinu. Znamo da je kapital, pogotovo strani, kao plašljiva ptica tamo gdje čuje puno buke
i pogotovo buke bez efekata konkretnih pozitivnih u našem slučaju, kapital od takvih područja uglavnom bježi. I bježeće dok se politička volja ne usmjeri u ovu oblast. Pomaka ipak ima, poručuju ekonomski stručnjaci. Rast BDP-a je 3%, no treba nam barem 5%. Smanjen je i broj nezaposlenih, ali građani to ne osjete. Prvi put stopa nezaposlenosti je ispod 20%. Znači ona čini mi se 18,5% po preliminarnim rezultatima. Određeni pomaci su svakako evidentni, međutim suština je da ste vi na jako niskoj poziciji i vama treba mnogo više. Znači da biste osjetili rast životnog standarda, da bi to stanovništvo na neki način osjetilo. Među prioritetima jeste rješavanje netarifnih barijera koji su problem cijelom regionu, a zatim i pronalazak pravog načina za zaštitu BiH proizvođača i konkurentnost domaćih proizvoda. I dok se domaći prerađivači pilećega mesa pripremaju za izvoz na zahtjevno tržište Europske unije, određen broj uvoznika zamrznutog pilećeg mesa kršeći Zakon o hrani, Zakon o zaštiti potrošača i Zakon o veterinarstvu BiH ovo meso umjesto u daljnju preradu odmrzavaju i kao svježe stavljaju u promet. Na ovaj način krše zakone, stvaraju nelojalnu konkurenciju i dovodeći potrošače u zabludu izravno ugrožavaju zdravlje ljudi. Za sada nekažnjeno, do kada preostaje nam čekati. Iz koordinacije za unapređenje peradarstva živinarstva u Bosni i Hercegovini već duže vrijeme bezuspješno upozoravaju nadležne organe da se stane na put ovim nezakonitim radnjama pojedinih uvoznika koji su do sada uvezli više stotina tona zamrznutog pilećeg fileja iz Turske i umjesto u dalju preradu odmrznut plasirali na tržište kao svježe meso. Tu prije svega mislim na aktivnosti koje treba da preduzme Agencija za sigurnost hrane i Kancelarija za veterinarstvo Bosne i Hercegovine preko svojih kontrolnih organa, prvenstveno graničnih, a onda moramo i unutar zemlje preko entitetskih ministarstava i raznih inspektora od veterinarskih, tržišnih i drugih da zaista potvrdimo tu pojavu i da joj konačno stanemo u kraj. Iz Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine pismeno su nam pojasnili procedure koje su propisane kada je riječ o uvozu i daljem plasmanu mesa. Kada je u pitanju zdravstvena ispravnost uvezenih pošiljki, redovno se vrši uzorkovanje kako od strane granične veterinarske inspekcije, tako od strane nadležnog veterinarskog inspektora. Vrši se laboratorijsko ispitivanje na mikrobiološke pretrage, utvrđivanje rezidua veterinarskih lijekova, pesticida ili drugih kontaminata te radioaktivnih materija. Unutrašnji promet uvezenih pošiljki je u nadležnosti entitetskih inspekcija. U Agenciji za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine ističu kako je Bosna i Hercegovina u globalnom sistemu brzog uzbunjivanja u slučaju pojave na tržištu hrane opasne po zdravlje ljudi. Ponavljam da je agencija u ovom sistemu i da mi moramo provoditi svu kontrolu kao što provode i kontrole Europske unije, kao što provodi kontrole u Americi i tako dalje. Iz tog aspekta možemo reći da iz godine u godinu napredimo i da ti sporadični slučaj, nažalost, desi se, ali imamo sve manje i manje. U vladi Zeničko-Dobojskog kantona, lider u proizvodnji hrane u BiH, pozivaju vijeće ministara da provede opsežnu kontrolu. Istovremeno se radi na povećanju broja veterinarskih inspektora koji će, uz podršku izvoznicima, raditi i na suzbijanju nezakonitih pojava, uključujući i navedenu. Mi ćemo tražiti od ministarskog vijeća, odnosno nadležnog ministarstva, da svakako povede računa o tome da ne dobijamo odleđeno pileće i mjese kojeg imamo u Bosni i Hercegovini. Da smo povećali broj veterinara u nadležnoj inspekciji i da je u toku konkurs koji će, po završetku istog, imat ćemo dovoljno veterinara. Iz koordinacije za unapređenje peradarstva u Bosni i Hercegovini pozivaju uvoznike koji krše zakon da prekinu s ovom praksom, a ovih dana će se i pismeno za pomoć obratiti Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Okupljanjem na tradicionalnoj rudarijadi koja je ove godine održana u Kaknju, rudari svih rudnika iz Federacije BiH još jednom su naglasili važnost novih investicijskih ulaganja i izgradnje novih energetskih objekata koji su ključni za prosperitet države. Također, sigurnost oko 11.500 zaposlenih u rudnicima Federacije BiH na prvom je mjestu. Rudari jednog od najvećih proizvođača uglja u koncernu rudnika Kreka iz Tuzle nisu zadovoljni dosadašnjim ulaganjima. Očekuju da će u narednom periodu biti ispunjena obećanja, jer jedino modernizacijom opreme može se postići veća sigurnost na radu uz ostvarivanje boljih poslovnih rezultata. Obećanja su negdje oko 93 miliona da će se uložiti u narednom periodu u rudnike Kreka. Očekujemo puno. Istinski, ako dođe do toga,
očekujemo jednu stabilnu proizvodnju, jedan prosperitet za rudnike, a isto tako i, što je vrlo bitno, sigurnost na radu podiže se na viši nivo. Još neka kapitalna ulaganja u rudnike, znači dovelo do veće sigurnosti i do veće proizvodnje uglja. Značajna investicijska ulaganja u proteklih nekoliko godina u većini rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine značajno su podigla na viši nivo eksploataciju uglja u podzemnim i površinskim kopovima. Oko 11.500 zaposlenih u svim rudnicima Federacije Bosne i Hercegovine odlučni su pratiti plan s ciljem ostvarivanja potpune realizacije planirane investicije u okviru koncerna. Tako da mi imamo za krajnje ciljeve jeste i u narednom periodu boriti se za siguran radni život za sve uposlene u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, a isto tako spremni smo kazati ne privatizaciji rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer smatramo da može ovaj projekat uspjeti na kraju krajeva. Okupljanjem na tradicionalnoj rudarijadi kroz druženje i sportske aktivnosti rudari su još jednom pokazali da su jedinstveni i da se ozbiljno mora računati na njih. Istaknuli su da se moraju ubrzati investicijska ulaganja u rudnike jer je izgradnja 3 energetska objekta ključ prosperiteta Bosne i Hercegovine. Da je najveća potreba za medicinskim radnicima u inozemstvu pokazuju i podaci da se u našoj zemlji sve češće otvaraju agencije za posredovanje pri zapošljavanju u Njemačkoj. Jedna takva agencija otvorena je u Banjoj Luci s porukom da se radi na olakšavanju dovođenja kvalificiranih radnika iz trećih zemalja. Potreba za medicinskim radnicima u Njemačkoj je velika, to je shvatila i Aleksandra Guzjan koja već nekoliko godina uči njemački jezik, a sada je odlučila i da potraži agenciju preko koje će naći posao u inostranstvu. Malene plate, loši uslovi, pa zašto da ne, svi se odlučuju za zemlju gdje je sređen čitav sistem, plate redovne, godišnji odmor, a i mogućnost napredovanja. Da bi se radnici zaposlili u Njemačkoj, potrebna im je diploma te države. Cijeli proces bi uskoro mogao biti olakšan, što će im dovesti više radne snage zahvaljujući novom zakonu o useljavanju koji je trenutno u pripremi. Trenutno proces jako birokratski i postoji dosta prepreka. Njemačka država je shvatila da proces se mora pojednostaviti. Sindikati žele da sačuvaju radnike. Nadamo se kad bi se malo uslovi poboljšali da bi veliki broj tih ljudi odlučio da ostane ovdje. Odlaze nam cijele porodice. Da postoji potreba za medicinskim radnicima i ovdje govore popunjeni domovi za stara lica. Naš dom ima 317 korisnika, nažalost mi ne možemo da primimo sve zainteresovane i kod nas je uvijek lista čekanja. Podatak da Njemačkoj nedostaje 17.000 medicinskih radnika i da je bruto plata u gerijatrijskoj njezi za puno radno vrijeme iznosila krajem 2016. oko 2.500 evra, dovodi agencije, a odvodi radnike. Porazna je činjenica da je u prethodnih 5 godina skoro 180.000 građana napustilo Bosnu i Hercegovinu. Prema dostupnim službenim podacima, Agencija za statistiku zemalja u koje naši građani odlaze, navodi se podatak da skoro 2 milijuna osoba koje žive u iseljeništvu su podrijetlom iz Bosne i Hercegovine. Zbog toga naša zemlja je u samom vrhu po stopi emigracije u svijetu u odnosu na broj stanovnika u zemlji. Posebice alarmantno zvuči činjenica da od ukupnog broja iseljenika 30% čine visoko obrazovani ljudi. 16. smo u svijetu po stopi emigracije, navodi se u posljednjem izvještaju Svjetske banke. Ujedno smo i regionalni lider, znatno ispred Albanije, koja je godinama bila vodeća zemlja u Europi po stopi emigracija. U posljednjih 5 godina više od 49.000 porodica je napustilo Bosnu i Hercegovinu. Koliko je to stanovnika? Da se apsolutno neka strategija nije za 5 godina primijenila, napravila ili neki prednaci, da kažem, evo, stalno zapošljavamo mlade. Gdje? Koja je to brojka? Mi zadnjih godina nemamo ni jedan eksplicitan podatak koliko je mladih ljudi otišlo. Imamo organizacije civilnog društva koje se bave time, koje ukazuju na jedan alarmantan broj mladih ljudi, ali ono što je zabrinjavajuće, to više nisu mladi ljudi. Nezaposlenost ili slabo plaćeni poslovi, nefunkcionalan državni aparat, vladavina korupcije i nepotizam, neki su od razloga odlaska. Najpoželjnije destinacije su Njemačka i Austrija. Ljudi zapravo traže perspektivu svugdje u svijetu. Ne odlaze samo u Njemačku, idu gdje im je bolje. Naš cilj je da ovdje u Bosni i Hercegovini stvorimo uslove da mladi ljudi žele da vide svoju perspektivu ovdje i da ne odlaze.
Najviše odlazi medicinski kadar, podaci su Svjetske banke. Zato i ne čudi povećan interes za pohađanje medicinskih škola. Jedan od, pretpostavljam, osnovnih razloga je upravo činjenica da kadrovi koji završe srednju medicinsku školu, pogotovo opći smjer, imaju mogućnost zaposlenja van zemlje. Nažalost, ja kažem nažalost, nama, ovoj našoj maloj zemlji, su potrebni svi ti kadrovi, ali mi kao škola, inače i ostale škole, naš zadatak nije da ih zaustavimo u ovoj zemlji. Naš zadatak je da ih obrazujemo što bolje možemo. To je, ja bih rekla, vrlo porazan podatak, zato što nama odlaze visoko obrazovani ljudi, odlaze ljudi koji su stekli ovdje osnovno, srednje, visoko, pa čak i magisterij i doktorsko obrazovanje. Znači, mi dozvoljavamo da nam odlaze, mi imamo odljev mozgova. Država nema niti jednu instituciju koja se bavi razlozima odlaska ljudi iz BiH, a Federacija i Brčko distrikt nemaju ni strateške dokumente za mlade, koji i najviše odlaze. Većina onih koji su otišli bili su aktivni glasači. To znači da su htjeli svojim glasom nešto promijeniti. Međutim, za vlast oni su i ostali samo to, glasačko tijelo. Djeca s teškoćama u razvoju u Hercegovačko-neretvanskom kantonu od ove školske godine nastavu prate uz pomoć asistenata. Ranijih godina ovu uslugu su plaćali roditelji, a sada je napravljen pomak, pa asistenta financiraju vlada toga kantona i Federalni zavod za zapošljavanje. Prvi školski dani za prvašića Domagoja ne predstavljaju problem, jer ga u školi dočekuje asistent u nastavi koji mu pomaže da se prilagodi i savlada sve školske zadatke. A kako ti se zove asistentica? Ma, zaboravio, uopće nisu pozdravili. Danija. Ma, teta Marina, bravo. Ovo je jedan veliki korak naprijed prije svega za nas roditelji, naravno i za našu djecu. Evo, ja mogu reći kao roditelj prvačića da je taj period naravno stresan i za nas i za roditelje, za nas roditelje kao i za dijete, jer prelazi iz jedne ustanove u drugu. Olakšavajuća okolnost za obitelj Ledić, ali i brojne druge obitelji, je da od ove školske godine asistente u nastavi financira vlada HNŽ-a i Federalni zavod za zapošljavanje. 24 asistenta u nastavi. Prošle godine smo imali 12, ove godine imamo 24 asistenta u nastavi u različitim školama i po prioritetima u zavisnosti od nalaza djeteta su odabrani. I dosta djece još ima koja nemaju asistente, a stvarno su im potrebni. Evo što će olakšati, znači, samo djeci, roditeljima, isto tako i nastavnicima i učiteljima, da lakše održavaju sat, to djeci će svakako pomoći da savladaju gradivo. Postoji mogućnost da se osiguraju još dodatna 4 asistenta u nastavi, tvrdi ministar Hadžović. No da biste postali asistent, osim određenih edukacija, potrebno je jako puno ljubavi. Za mene je to čast jer je to dijete, mislim, kojem svakako treba pomoć. Mislim da to ne bi mogao svatko raditi, ko nema smisla za to i kome općenito djeca nisu draga. Mostarska udruga Down sindrom pokrenula je kampanju obrazovanja bez diskriminacije. Sva djeca sa umjerenim i blagim intelektualnim poteškoćama po zakonu imaju pravo pohađati redovnu školu prema prilagođenom programu. Lepenička dolina i u njoj Kreševo i Fojnica još od srednjega vijeka mjesta su iz kojih su znameniti kovači svoje proizvode slali karavanama čak do Stambola. Samo u Kreševu u drugoj polovici 19. stoljeća bilo je registrirano 90 kovačnica, ne računajući 20 onih za kovanje konjskih čavala u selu Vranci. Danas kovačnice i njihovi proizvodi odlaze u muzej, a zanimanje pomalo izumire. Mladen Mišanović, čija se kovačka radnja stara više od 250 godina, nalazi sa lijeve strane pećine u kojoj su fratri Mato Nikolić i Franjo Gracić početkom 19. vijeka liječili ljude u prvoj ordinaciji na otvorenom, bježeći od kamere, svjedoči da za kovače više lijeka nema. Ova je kovačnica do posljednjeg rata uz Mladenovu hranila još 10 porodica, a danas je samo mjesto u kojem Mladen rijetkim posjetiocima poput nas pokaže kako se nekada pravio alat od dvije vatre. Bogato kovačko znanje nema kome prenijeti. Neće niko u kovače. Dakle, u Kreševskoj srednjoj školi, mislim, od 1990. godine svake godine se
u natječaju nađe i zanimanje KV Kovač. Međutim, od 90. do danas nije se prijavio ni jedan kandidat. Dok sporim koracima hoda po Kovačnici odbijajući razgovor pred kamerama, ovaj znameniti kreševski majstor gotovo kao da ispovijeda svoju muku, kaže da njegova radnja čeka odlazak u muzej, baš kao i predmeti koji su zahvaljujući prirodnom bogatstvu vijekovima izrađivali za različite životne potrebe. One su im, kaže kustos muzeja u Fojničkom samostanu, bile i povod za bavljenje ovim zanatom. Ljubav za životom je tjerala ljude da taj život bude što lakši, što ljepši, da bi on bio uljepšan, trebalo je proizvoditi. Onda su, kaže, svoju ljubav i zanatsko umijeće potvrđivali na različitim predmetima poput ovih kovanih vrata iz 16. vijeka. Njihovim putem išli su i čuveni domaći zlatari koji su od srebra i zlata iskopanog na ovim prostorima pravili crkveno posuđe, križeve i nakit koje čuvaju u muzeju, gdje će i ostati kao i uspomena na ljude i vrijeme u kojem je ljubav prema životu, kako kaže Frajanko, bila pokretač znanja i razvoja. U sklopu projekta Sunčana strana Federacije, koji realiziraju organizacije Obala Art Centar iz Sarajeva i Agencija Primera iz Mostara, danas su u sarajevskom glavnom šetnicom ulicama Titova i Ferhadija prodefilirali BH glumci kostimirani u povijesne ličnosti osmanskog, odnosno austro-ugarskog razdoblja u Sarajevu. Mladi glumci i glumice iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine, uz svesrdnu pomoć domaćih krojača, kostimografa i vizažista, koji su kreirali njihove autentične kostime i maske, utjelovili su danas Isabega Ishakovića, osnivača Sarajeva, zatim čuvenog Gazi Husrebega, te prestolonasljednika Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju, kao i atentatora Gavrila Principa. Poštovani gledatelji, toliko u Dnevniku. U nastavku pogledajte sportske aktualnosti koje donosi kolega Dario Mehmedović. Hvala što ste bili s nama. Ugodan ostatak večeri.